povijest svi tih klubova, ne znam, Hajduka, Dinama i Rijeke, ja ću reći Varaždina i Slavena, uvijek najbolji rezultati su imali kad su imali svoje ove domaće i što više svoje građe. Da, i slušaju to svi znamo to i opet sad dovedemo puno tih stranaca upitni. Ne znam, tu B ekipe gdje se puno, evo ja primjer svog Teklića, on je u Hajduku 2 igrao dobro. Ja sam, kad sam ga prvi put vidio u Hajduku 2, evo, ono, posle stvarno igrao vrhunski u Varaždinu, tako da onaj, puno su tu dobrih igrača razvijalo. Zašto se to ukinulo, opet kažem, nije do mene.